U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braćo i sestre, sve vas iskreno i srdačno pozdravljam na današnji blagdan Svetoga Ilije, zaštitnika Bosne i Hercegovine, zaštitnika ove naše kapelice. Okupljeni ovdje oko grobova naših najmilijih, trebamo i mi spoznati jednu istinu, a to je istina o prolaznosti života i onome vječnome cilju koje nas sve čeka. Da bi mogli doći do toga cilja, kroz ovaj život se trebamo boriti protiv grijeha, protiv napasti. Da bi bili i danas dostojni ovoga svetoga misnoga slavlja, ove Euharistije, najuzvišenije žrtve koju nam je Bog ostavio, pokajmo se, priznajmo pred Bogom svoje grijehe i zatražimo od Gospodina oproštenje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam griješio vrlo mnogo mišljom, griješnom, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini. I na zemlji mi ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te. Klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje, Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Kriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se, koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu, koji sjediš desne Ocu, smiluj nam se, jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Kriste, sa Svetim Duhom, u slavi Boga Oca. Pomolimo se. Bože, ti zalutalima pokazuješ svjetlo istine, da se na pravi put vrate. Daj svim kršćanima da odbace što je kršćanstva nedostojno, a traže što mu priliči. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom i Duhom Svetim živi, kraljuje Bog po sve vijeke vjekova. Poslušajmo riječ Božju. Čitanje knjige izlaska. U one dane, pošto je Mojsije čuo glas Gospodnji iz grma, upita: Ako dođem k Izraelcima pa im kažem, Bog otaca vaših poslao me k vama, i oni me zapitaju, kako mu je ime, što ću im odgovoriti? Bog reče Mojsiju: Ja sam koji jesam. I nastavi: Ovako kaži Izraelcima, ja jesam, posla me k vama. Još reče Bog Mojsiju, kaži Izraelcima ovako, onaj koji jest, Jahve, Bog otaca vaši, Bog Abrahamov, Bog Izakov, Bog Jakovljev, poslao me k vama. To mi je ime dovijeka, tako će me zvati od koljena do koljena. Idi, skupi starješine Izraelaca, pa im kaži: Jahve, Bog otaca,
Bog Abrahamov, Izakov i Jakovljev, objavio mi se i rekao mi: pohodio sam vas i razabrao što vam se čini u Egiptu. Odlučio sam vas izvesti iz egipatske bijede u zemlju Kananaca, Hetita, Amorejaca, Perižana, Hivijaca i Jebusejaca, u zemlju kojom teče med i mlijeko. Oni će te poslušati. Onda pođi sa starješinama Izraelaca k egipatskom kralju i reci mu: došao nam u susret Jahve, Bog Hebreja. Pusti nas da odemo 3 dana hoda u pustinju, da ondje prinesemo žrtvu Jahvi, Bogu svojemu. Znam ja da vas egipatski kralj neće pustiti ako ne bude natjeran teškom šakom. Zato ću ja pružiti svoju šaku i pritisnuti Egipat svakovrsnim čudesima, što ću ih u njemu izvesti. Poslije će vas pustiti. Riječ Gospodnja. Gospodin se uvijek sjeća svojega saveza. Gospodin se uvijek sjeća svojega saveza. Hvalite Gospodina, prizivajte mu ime. Navješćujte među narodima djela njegova. Sjetite se čudesa koja učini, njegovih čuda i sudova usta njegovih. Gospodin se uvijek sjeća svojega saveza. On se uvijek sjeća svojega saveza, riječi koju dade 1000 naraštaja, saveza koji sklopi s Abrahamom i zakletve svoje Izaku. Gospodin se uvijek sjeća svojega saveza. Narod tvoj umnoži veoma, učini ga jačim od dušmana. Okrenu im srce da zamrze narod njegov, da protiv slugu njegovih spletkare. Gospodin se uvijek sjeća svojega saveza. Mojsija posla slugu svoga, Arona kog odabra. Činjahu među njima znake njegove i čudesa u Kamovoj zemlji. Gospodin se uvijek sjeća svojega saveza. Aleluja. Aleluja. Živa je riječ Božja i djelotvorna, prosuđuje nakane i misli srca. Aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme, reče Isus: dođite k meni, svi koji ste izmoreni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe, učite se od mene jer sam krotka i ponizna srca, i naći ćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jaram je moj sladak i breme moje lako. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Izvolite sjesti oni koji mogu i koji imaju gdje sjesti. Draga braćo i sestre, danas slaveći svetkovinu svetoga Ilije proroka, koji je bio u različitim kušnjama za svoga života, koji je pred Bogom bio jako velik i koji se smatra jedan od najvećih proroka Staroga Zavjeta, njega danas slavimo i njegov zagovor i pomoć kod Boga tražimo. Evo Ilija kojega nije bio baš lagan ovozemaljski život, koji se borio protiv poganstva ovoga svijeta, ali ni u jednom trenutku nije odustao. Iako je razmišljao o tome, iako je tražio od Gospodina da želi umrijeti, da mu je dosta svega, unatoč svemu tome, nije sam uzimao stvar u svoje ruke, nego je sve prepuštao dobrom i milosrdnome Ocu. Danas tog Iliju mi slavimo, ali isto tako tražimo u njemu primjer koji mi možemo nasljedovati, za kojim mi možemo ići i tako ostvariti ono što je on ostvario, a to je svetost, prva zadaća svakoga kršćanina ovdje na zemlji.
okupljeni oko grobova naših najmilijih, oko onih koji su nama predali ono u što mi vjerujemo i gledajući te grobove i mi trebamo uzeti sebi za zadaću i za primjer njih da smo i mi dužni i nadalje nastaviti to djelo širenja Kristove vjere, širenja evanđelja, ali isto tako i trudeći se živjeti po primjeru svetih, oni koji su zaslužili nebo. Što znači nikada ne predati se, kao što se nije predao ni sveti Ilija, kaže jedna priča da jedan ratni veteran nakon što je odlučio umiroviti se, da je bio i osjećao u sebi još jednu dužnost što bi mogao učiniti za svoju državu. Donedavno je bio član američke mornarice i želio je da još jedan svoj maraton istrči koji je bio humanitarnog karaktera. I trčeći taj maraton, on je uspio istrčati 38 km i na 38. kilometru on je doživio ozljedu, ozlijedio je gležanj. I misleći svatko da će odustati od tog svoga cilja, od tog svog maratona, jer je doživio tešku ozljedu gležnja, on je u čudu svih nastavio dalje i došao do cilja. I kada je došao ka cilju, jedan novinar ga je upitao zašto nisi odustao, imao si razloga, mogao si, ne bi te nitko osudio. A on je rekao, kada mislimo da smo sve od sebe dali, kada mislimo da ne možemo više, kada nam tijelo govori da trebamo odustati, kaže, tek smo tada dali 80% sebe. Evo, upravo tako je bilo i kod svetoga Ilije. Tako i nas, draga braćo i sestre, svakoga od nas život ponekada obori, prođemo kroz strašne stvari, pomislimo da smo čvrsti, onda nam naiđe nešto što nas udari iznenada, padnemo i mislimo da nema dalje. Uložili smo toliko truda, toliko napora u život, u ono što nam Bog stavlja pred nas kao zadatak i kao da nam se sve to što mi činimo i radimo odbije samima od glavu. Poput svetog Ilije želimo odustati, bude nam dosta i života i slijeđenja Boga i nasljedovanja Krista. Naš današnji svetac čak kaže kako je želio i umrijeti. I samo od svega toga na kraju nije odustao jer je imao povjerenja u Boga. Evo ovih dana, jučer je Bosansku Posavinu zadesilo strašno nevrijeme, neki su ostali bez krova nad glavom, ali evo nije to uvijek razlog za odustati, nego uvijek razlog za nastaviti, za boriti se dalje. Nije samo to, evo ovih dana čak i mnogi od vas koji imaju svoje blago, jer prije se za stoku, za svinje, za ono što je čovjek imao, zvalo se da je to blago. Evo naišla je i ta afrička kuga i to je sigurno mnoge poremetilo, mnoge poremeti, izbaci iz takta, čovjek se razočara, misli da nema više razloga, da nema više zbog čega da se bori, zašto da nastavi boriti se kad je sve to uzalud. Jeste uzalud u našim očima i to uistinu tako izgleda. Ali primjeri oni koji nikada nisu odustali, koji su se nastavili boriti unatoč tragedijama, unatoč nevremenu, unatoč onomu svemu što ih je zadesilo u njihovim životima, jesu primjeri koji nam kazuju da nije nikada rješenje odustati. Sveti Ilija je također zaštitnik od nevremena. I evo upravo nas je to zadesilo u oči njegove svetkovine, u oči njegova blagdana. Sigurno želi i od nas tražiti ono što je tražio od svojih sunarodnjaka i suvremenika. A to je da odustanu od poganske vjere. Jer sveti Ilija se
u svome vremenu borio protiv onih najvećih, protiv onih koji su živjeli religiju, vjeru koja nije u skladu sa Bogom. A samo ime Sveti Ilija znači Jahve je jedini, Jahve je moj Bog. I evo tu je vjeru, Jahve je moj Bog, Ilija živio i svjedočio. A to je i nama danas, kada živimo u vremenu u kojem je jako puno poganskoga, da i mi dokazujemo ovu tezu, ovu istinu, da je Jahve moj Bog, da sam njemu povjerovao i da će mi taj moj Bog dati snage da izdržim sve nevolje, sve kušnje, sve ono što se nađe u mome životu, da će mi dati hrabrosti, da će mi dati snage da nastavim dalje. To je poruka koju nam Sveti Ilija danas šalje, ali isto tako tu istu poruku i danas nam šalje riječ Božja. Kaže, dođite k meni svi koji ste izmoreni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe, učite se od mene jer sam krotka i ponizna srca. Upravo ovo evanđelje smo slušali prije nedjelju ili dvije. I evo danas se opet ponavlja i danas ga opet slušamo jer Isus nam uistinu želi dobro, želi da se znamo osloniti na njega. Želi da prihvatimo onaj križ koji nam Bog daje i onaj koji nam šalje. Da ne odustajemo, da ne tražimo lakšega puta, nego je taj put koji vodi u spasenje, bez obzira koliko on bio težak. Kaže, jedan autor za nas kršćane je jednom rekao da mi ne želimo toliko Oca Nebeskoga koliko želimo Djeda Nebeskoga. Jer mi želimo Boga kojem je samo stalo da nama bude dobro, da se radujemo, da nemamo problema, a ni odgovornosti. Želimo Boga koji će se pobrinuti za to da nas život ne rani. To je tipični stav djedova i to je zdravo i treba biti tako. Međutim, niti nam treba nebeski djed, niti nam treba da nam bude uvijek dobro. A Otac, ono što On predstavlja u obitelji, jeste stup sigurnosti. Onaj koji skrbi, onaj koji se brine za svoju djecu, koji čuva od zla, ali isto tako koji će dopustiti da udarimo glavom o zid, da se naučimo, koji će od nas tražiti odgovornost, koji će nas upozoravati na hirove i dati nam snagu da izdržimo životne teškoće. Evo upravo to je poput zemaljskoga, ali još više naš nebeski Otac koji se brine za nas. I nikada ne smijemo posumnjati i nikada ne smijemo izgubiti vjeru upravo u Oca našega nebeskoga, u Isusa koji je dao svoj život, koji je pokazao toliku žrtvu za nas, jer sve naše žrtve ovdje na zemlji ništa su naspram one žrtve koju je Bog pokazao prema meni i prema tebi. Upravo vođeni time i mi odvažimo se poput svetoga Ilije proroka živjeti i boriti se protiv poganstva ovoga svijeta koji nas može odvesti u propast, a odlučimo se za Krista poput svetoga Ilije kako bi se našli s njime jednom u slavi kod nebeskoga Oca. Dao Bog da se to i ostvari u našim srcima. Amen. Obratimo se molitvom svome nebeskom Ocu i recimo zajedno, Gospodine, usliši nas. Okrijepi oče umorne, opterećene i žalosne, molimo te. Gospodine, usliši nas. Budi uvijek s nama, Bog saveznik i prijatelj, molimo te. Gospodine, usliši nas. Daruj svoj mir našem narodu i svim narodima na svijetu, molimo te. Gospodine, usliši nas.
Uresi svojom milošću mladiće i djevojke koji se spremaju za primanje sakramenta braka. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Usliši, Oče, naše molitve i daj da svi težimo za Tvojim savršenstvom po Kristu, Gospodinu našemu. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz Tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Gospodine, pogledaj darove crkve moliteljice, da po pričesti napredujemo u svetosti života. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože. Tebe slavi zbor svetih, njihova zaslužena nagrada, proslava je Tvoje milosti. Njihov život nam je primjer, njihov zagovor, pomoć, zajedništvo s njima, izvor pravoga bratstva. Mnogovrsno nam svjedočenje svetih pomaže u životnoj borbi, dok s njima ne postignemo neubeli vijenac slave, po Kristu našem Gospodinu. I stoga sada i u sve vijeke, sa zborovima anđela i svetih, odanom dušom, tebi tličemo pohvalnu pjesmu. Sve. Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, narječamo, Tvoju smrt sunce slavimo, Tvoju slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kališ spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo.
Smirno te molimo da nas pričesnike tijela i krvi Kristove Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine Crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s Papom našim Franjom, biskupom našim Tomom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i svi svojih slugu i službenica koji počivaju na ovome groblju i koje si pozvao s ovoga svijeta k sebi. Daj da oni koji su krštenjem urasli u smrt Tvoga Sina postanu dionicima njegova uskrsnuća. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i sve koji preminuše u Tvom smilovanju privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, sa svetim Ilijom i sa svima svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s Duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganjca Božijega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojna da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i odrazi se duša moja. Braćo, kliknimo na radost roda svog, pjevajmo vjeloj osmiri, u njoj je živimo. Yes.
Ko jede moje tijelo i pije moju krv, u meni ostaje, ja u njemu, govori Gospodin. Pomolimo se. Gospodine, primili smo Tvoje darove, daj da svakim slavljenjem ovog tajstva napredujemo u svetosti života. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Na kraju ovoga svetoga misnoga slavlja, svima onima koji nose ime po svetom ili proroku, želim čestitati imendan, želim da ih njihov nebeski zaštitnik štiti, brani i da ih zagovara kod dragoga Boga. Ali ne samo njih, nego i sve nas, da nam pomogne u ovom današnjem svijetu odhrvati se svakoj poganštini, svakoj magiji, svakoj vraćanju, jer mnogo toga je danas i ovdje kod nas, ali i u svijetu. Zato tražimo njegov zagovor, njegov primjer, da i mi živimo poput njega, kako bi došli vječnome cilju, gdje se nadamo da nas čekaju i naši dragi, naši najmiliji koji su otišli s ovoga svijeta, da su i oni u slavi kod nebeskoga Oca. Evo, neka nam svima to bude poticaj i neka nam svima sveti Ilija bude putokaz primjera ostvarivanja Božjega cilja ovdje na zemlji. Gospodin s vama. Blagoslovio vas i sačuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru. Duši našoj teško je, kad pritisnuje nevolje, k tebi se tad moli sakrat, a ti Ilija, imen dan, budeš u karu.